Poštovani gledatelji, nakon Marije Gorice u nastavku emisije odlazimo u općinu Brckovljani. U Kusanovcu je svečano otvorena kušaonica sira OPG-a Zadravec. Na prigodnoj svečanosti u Kusanovcu na cesti sira državni tajnik Tugomir Majdak, župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić i Romina Zadravec otvorili su nedavno završenu kušaonicu sira. Na taj način dvije obitelji nastavljaju uspješnu dugogodišnju obiteljsku tradiciju proizvodnje sira i mlijeka. Pa priča je krenula još prije 100 godina kad su bake, odnosno djedovi i bake, bavili se u biti istom proizvodnjom kojim se i mi danas bavimo. Znači, proizvodili su mlijeko i prodavali svježi sir na Zagrebačkom Dolcu. Mi smo 2008. godine pokrenuli ovo gospodarstvo na način da smo izgradili novu štalu za 24 muzne krave i 2009. Dobili mjeru za opremanje u biti mini sirane i 2009. ishodili rješenje, odnosno odobrili objekt pod posebnim uvjetima za preradu mlijeka na obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. Za izgradnju kušaonice OPG Zadravec iskoristio je 50.000 eura iz europskih fondova. 2018. godine javili smo se na mjeru 6.2 za pokretanje nepoljoprivredne djelatnosti iz ruralnog fonda i dobili sredstva u visini od 50.000 eura za opremanje, za u biti izgradnju, odnosno grube građevinske radove ove kušaonice, a kasnije smo u dva navrata javili se na javni poziv Zagrebačke županije i sufinancirali dijelom opremanje kušaonice. Dvije obitelji na svojoj farmi i sirani proizvode 20 vrsti sira, koji će sada organizirane grupe i posjetitelje moći kušati u kušaonici. Pa proizvodimo 20 vrsta sireva, najviše u biti proizvodimo svježeg sira i vrhnje jer to je tradicionalan proizvod našeg područja. Uz svježi sir i vrhnje proizvodimo jogurte, maslace, isto tako kuhane sireve sa raznim začinima, dimljene sireve, prevelac, skutu, škripavac, fetu i polutvrdi sir. I imamo, znači, proizvodnju doslovce od polja do stola, proizvodimo hranu za naše životinje, u štali trenutno imamo 24 grla, dnevno proizvedemo u prosjeku oko 300 litara mlijeka koje većinom preradimo u svježi sir i vrhnje i ostale mliječne proizvode. Državni tajnik Tugomir Majdak i župan Stjepan Kožić istakli su da se radi o lijepim primjerima ulaganja u poljoprivredu i ostanka na selu. Kušaona Iveko Kutiček je jedan od lijepih primjera kako mlada poljoprivredna gospodarstva, obiteljska poljoprivredna gospodarstva i u ovom zagrebačkom kraju ulažu u poljoprivredu, nastavljaju povećavati svoju proizvodnju. Kušaona koja je praktički svako ko se bavi nekom ozbiljnom poljoprivrednom proizvodnjom sanje o tome da ima, evo, svoj vlastiti prostor gdje će sebe, svoj proizvod moći prezentirati kupcima. Mislim da je, evo, u ovo zadnje vrijeme ta farma strašno uznapredovala, prije svega koristeći i određene poticaje i neke druge tehnologije, ali mislim da ona upornost koja se i ranije pojavljivala na ovoj obitelji, ustrajnost, marljivost, volja da se nešto učini, da se stvara, da se od toga živi, je jasno ovdje pokazano i prisutno. Upravo ostanak u svom rodnom kraju posebno je naglasio i načelnik općine Brckovljana Tihomir Đuras. Evo gledajte, i sami vidite, ovaj OPG sastoji se od dvije velike obitelji koje su sve svoje snage zajednički upregnule da bi postigli ovakve dobre rezultate. Evo i sami vidite, već ovaj objekat je nama sigurni smo temelj da ćemo još jednu mladu obitelj zadržati unutar općine Brckovljani i da će ta obitelj jako lijepo živjeti od proizvodnje sira, te isto tako ga na neki način moći prodati i plasirati na svom kućnom pragu. Na prigodnoj svečanosti općina Brckovljani zahvalila je svojim dobrovoljnim darivateljima krvi.
Uz dan dobrovoljnih darivatelja krvi u Brckovljanima je održana svečanost na kojoj su Gradsko društvo Crvenog križa Dugo Selo i općina Brckovljani zahvalnicama i prigodnim poklonima nagradili jubilarne darivatelje krvi. Nagrađene su pozdravili i zahvalili na humanosti Josip Svibovec, predsjednik Gradskog društva Crvenog križa i načelnik općine Brckovljani Tihomir Đuras. Mislim da smo mi svi svjesni koji je značaj ovakve njihove velike ljubavi prema drugima. Znači, nesebičnim davanjem krvi spašavaju mnoge živote, što je velika stvar i mi smo im posebno zahvalni na tome. Ja sam vam zahvalan. Zahvalan sam vam ja i posebno sam ponosan jer ste iz općine Brckovljani. I drago mi je i nadam se da ćemo se vidjeti i sljedeće godine i sljedećih godina. Vašu humanost ne može vam niko platiti, ne može vam niko to nadoknaditi. Za 5 darivanja nagrađena je Antonela Marić, za 10 Valentin Horvatić i Nikola Šuma, za 20 Božidar Krvarić, za 50 darivanja Stjepan Štivičić i Stjepan Crnić. Ivica Salopek primio je priznanje za 75 puta darovanu krv, a Željko Tašljer za čak 100 darivanja krvi. Upravo Željko Tašljer zahvalio se na priznanjima i poklonima. Mi smo jedna od rijetkih država u svijetu, u svijetu koja je samodostatna, to se tako zove. Dakle, mi imamo preko 10-12 tisuća doza koliko nam treba zapravo, dogovori se na nivou godine. I mi to ne uvozimo. I to je zapravo vrlo pozitivno i vama hvala. Jer vi ste taj doprinos dali. Mi smo već pri kraju i na vama to sad ostaje i nadam se da ne budete to prekinuli. Eto, malo sam se spetjal, neću više nastaviti. Želim vam svako dobro i hvala kad ste nas pozvali svima. Toliko iz Brckovljana za danas. Uz napomenu da će stanovnici općine Brckovljani svoj dan svečano obilježiti uz blagdan Svetoga Brcka.